neprijatan miris, sa deponije osjeti se sad već i do samog centra grada, a kako je tek onima koji žive u neposrednoj blizini u Bijeljinskoj mjesnoj zajednici Brjesnica, pitali smo upravo njih. Živim baš blizu ovdje i vidi se deponija i grozno ovdje živiti. Međutim, mi smo izbjegli iz Jajca da smo znali ne bi tu pravili jer uveče ne možeš ostati ovdje od smrada. I svaki dan i večer sve gore i gore. Eto. Niko ništa ne preduzima, mi moramo to trpiti kako nam je tako. Što se tiče deponije, to je strava. Mislim, strava večernim satima. Džava terase, mene terasa sređena koji ostale, eto, i ovo imamo komšije, sve. Kad ti ne možeš izaći najveće na terasu, znači šta se napravi, nisi napravio ništa. Ali kome da se žališ i šta da uradiš, ništa. Ništa ne možeš napraviti. Tako da kukamo jednim drugim, razgovaramo sami sebe i tako da, šta da vam kažem. Teško je. Teško, pogotovo ja bježim odmah na večer u kuću, nema sjedenja nikada. Ali tada je najljepše u periodu možda nekih 8 do 10 sati da sjedi čovjek vani kad zahladni malo, a ono smrad nesnošljiv. Nemam što se tiče zdravlja ja sad, ali ovako ne znam dok će. Ajde, za mene stariji sam, ali za mlade ono treba rečavati što prije. Ne znam ko to treba da održava, ništa on to ne čini. I zato i bolest i svašta živo će nam za... Kako vi kad hodate ovdje ulicama, koliko vam je teško da dišete? Ima li poteškoća zdravstveni? Ima zdravstveni, pogotovo mi metuzalemi, tako da teško, teško, strašno teško. Ne bi rješenje bilo da izmjesti, ali ko? Gdje? Nema ništa od ovoga. Djete drago, nema ništa od ovoga. Ovo ti je ovako do vijeka i vječnosti. Može sam gori, mislim. Kažem, opet zadržavam to mišljenje za sebe. Ali ne vjerujem da može iko išta da učinim.